vjerovatno 87. odazivom koji je večeras bio pokazan. Spot je imao dobre kritike, stvarno i publika i svi koji su sudjelovali u njemu stvarno su se oduševili i to mi je najvažnije i to mi je bio prvi cilj da ljudi koji su sudjelovali u ovom spotu, ljudi koji su zapravo kreirali cijelu ovu pjesmu, ona u 2,5 da sudjeluju i to mi je bilo najvažnije da se oni svi nađu tu i da se mogu naći u toj pjesmi. Nadam se da će biti više ovakvih događaja i vjerujem da će biti. Jer mnogo je dubrovačkih mladih bendova koji čekaju priliku da snime spot koji će biti prikazan u klubu i alternativna scena će biti užasno jača od dana današnjeg i hvala vam puno ljudi. Znači, glavna stvar o kojoj nam je ovisilo snimanje tog spota je u stvari bio iznajmljivanje autobusa. Nismo znali hoćemo li uspjeti dobiti taj autobus. A što se same ekipe tiče, tu stvarno nisam imao nikakve sumnje u ljude oko sebe, jer smo stvarno previše surađivali na raznim spotovima, skečevima i sve to. Tako da, eto, ovom prilikom mi se htio zahvaliti. Drago mi je što su vjerovali u ovaj spot i u Špaksa, naravno, iznad svega. I zahvaljujem vam se naravno cijeloj ovoj ekipi oko sebe koja je trpila sve te stvari u autobusu i imam problema. Ja.